U sklopu književnog kluba, knjižnice i čitaonice Tabula Rasa i prostora u Čakovcu je jučer gostovao pisac i novinar Hrvoje Ivančić, koji je predstavio svoju knjigu Samsara, put na istok. Samsara je putopisni roman, knjiga ceste i priča o samospoznaji. Među putopiscima iz prošlih vremena, kada su ovakva putovanja bila više subkulturni trend nego disciplina potrošačkog društva, uvijek je bilo i onih koji nisu putovali da bi vidjeli svijet, nego da bi saznali nešto o sebi ili od sebe stvorili ljude kakvi bi željeli biti. Put na istok oduvijek je predstavljao ultimativno putovanje, bilo u pustolovnom smislu kao istinska avantura i istraživanje drukčijih mjesta i kultura, bilo u duhovnom kao traženje odgovora na krajnja pitanja. U evropskoj se literaturi ne bez razloga opisivao upravo kao put samospoznaje. To kako se čovjek osjeća kad je sam na cesti sam napisao 200 stranica, pa mi je malo teško to ispričati u nekoliko sekundi, ali čovjek, ako mogu i uspjeću nekako možda to sažeti, pa osjeća se kao da gubi dodir sa svojom osobnošću. Ne? Kao da gubi dodir sa svojim ja, zato jer je mislio da je ono što je bio, znači u svojem vlastitom društvu, da je bio neki tip ono koji je hodao svakodnevno na posao i družio se sa frendovima, međutim kad je otišao na taj daleki put, jednostavno izgubio je dodir uopće sa svojim okolinom i počeo se čak boja da možda neće poludjeti zbog toga. Pitao se ko sam ja. Evo, to se pita čovjek koji 6 mjeseci sam putuje. Ne znam kako su drugi, ali ja sam se eto tako pitao i o tome pitao i upravo to je iznjedrilo knjigu Samsara. Autor knjige Samsara, put na istok, Hrvoje Ivančić, rođen je 1983. godine u Zaboku, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Već tijekom studija povijesti u Zagrebu započinje s novinarskim radom. Putuje Bliskim istokom, Afrikom i Azijom. Piše putopise, fikciju i kratke priče. Za svoju prvu knjigu, Dunavski bluz, dobio je nagradu Rikard Jorgovanić Hrvatsko-zagorskog književnog društva, a nakon Samsare u planu je tiskanje i treće knjige. Baš sam saznao prije jedno mjesec dana da sam dobio potporu od Ministarstva kulture za novu knjigu. Biće to zbirka kratkih priča sa temom Bliskog istoka. Upravo zbog toga putujem na Bliski istok, ali tamo sam putovao već 8 puta, pa će to biti samo nekakav šlag na kraju cijele te priče. I bit će to priča o marginalcima na Bliskom istoku, o kurvama, o homoseksualcima, o alkoholičarima i o švercerima u vrtlogu ratnih previranja. Inače, književni klub u Čakovcu održava se u sklopu stalnog programa ACT Klub, koji se provodi uz potporu Ministarstva socijalne politike i mladih.